A stiže nam, evo, buduća predsjednica Republike Hrvatske, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. Buduća predsjednica koja će promijeniti Hrvatsku. Koja će promijeniti povijest, koja će poboljšati Hrvatsku, jer Hrvatska to zaslužuje. Hrvatska može, mora i bit će bolja. Uz našu novu buduću predsjednicu, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Nemojte štediti glanove. Gospođu Kolindu Grabar-Kitarović uz ovu simboličnu pjesmu idemo do pobjede! Okružena simpatijama i bezrezervnom podrškom svojih suradnika. Pa evo i mladeži Hrvatske demokratske zajednice, tu je s nama naspješena, odlučna buduća predsjednica Republike Hrvatske. Nemojte štedjeti dlanove. Nek se vidi, nek se čuje. Prisežem svojom čašću da ću dužnost predsjednice Republike Hrvatske obavljati savjesno i odgovorno na dobrobit hrvatskog naroda i svih hrvatskih državljana. Kao hrvatski državni poglavar držat ću se Ustava i zakona, brinuti se za poštovanje ravnopravnosti poretka Republike Hrvatske, ustavnopravnog poretka Republike Hrvatske, bdjeti nad urednim i pravednim djelovanjem svih tijela državne vlasti, čuvati nezavisnost, opstojnost i jedinstvenost države Hrvatske. Tako mi Bog pomogao. Dame i gospodo, za nekoliko mjeseci, ove će riječi, ovu prisegu, naravno bolje od mene, ispred crkve Svetoga Marka u Zagrebu izgovoriti predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Poštovane dame i gospodo, poštovani predsjedniče Hrvatske demokratske zajednice, cijenjeni predsjednici koalicijskih stranaka koji podržavate moju kandidaturu, uglednici, poštovana mladeži i svi nazočni, sve vas srdačno pozdravljam i toplo vam zahvaljujem na dolasku, na ovom veličanstvenom dočeku i potpori predstavljanju mojeg izbornog programa Za bolju Hrvatsku. Hvala vam što ste se okupili u ovako velikom broju. Hvala vam na ovoj veličanstvenoj atmosferi. Vi ste moja snaga, vi ste snaga Hrvatske.
Posebno pozdravljam i sve gledatelje koji nas prate putem internetske televizije Kolinda TV diljem naše domovine i svijeta. Dopustite mi da odmah na početku s vama podijelim razloge svoje kandidature za predsjednicu Republike Hrvatske. Moja stranka, Hrvatska demokratska zajednica, ukazala mi je čast i povjerenje pozvavši me da budem kandidatkinja za predsjednicu Hrvatske. Stoga na samom početku zahvaljujem na povjerenju i potpori. Hvala vam svima. Glavni razlog moje kandidature teško je gospodarsko, socijalno i sveukupno stanje u Hrvatskoj. Naša je zemlja u dubokoj krizi. Hrvatska ide u krivom smjeru. Unatoč tome što je kriza rezultat globalnih procesa i recesije koja je pogodila mnoge europske i svjetske zemlje, Hrvatska je u daleko težoj situaciji jer ima neučinkovitu i nesposobnu vladu, te predsjednika koji u proteklih 5 godina nije učinio ništa da se u Hrvatskoj danas živi bolje. Hrvatska je u krizi jer vlada ozračje pesimizma, malodušja i bezidejnosti. I s ovog mjesta poručujem, dosta je bilo pesimizma i malodušja. Treba nam novo hrvatsko zajedništvo. Treba nam optimizam, nova radna energija, nove ideje i gospodarski rast. Biću predsjednica Republike Hrvatske koja će promovirati rad, stvaralaštvo, kreativnost i želju da dobro živimo od svog rada, da ostanemo živjeti u domovini, pogotovo naši mladi. Neću dopustiti novi egzodus iz Hrvatske i to su razlozi moje kandidature. Biću predsjednica koja će raditi u korist svih građana, a ne političkih elita. Biću zamašnjak promjena i sveobuhvatnih reformi. Želim biti predsjednica Hrvatske u kojoj će se vratiti dostojanstvo svim njenim građanima, umirovljenicima, braniteljima i svim socijalno ugroženim skupinama. Želim danas s vama podijeliti i svoj optimizam, svoju duboku vjeru u budućnost Hrvatske. Hrvatska ima apsolutno sve pretpostavke za razvoj i napredak. Od geografskog položaja, naših ravnica, gorja, obale i Jadranskih mora, povoljnih klimatskih uvjeta, bogatstva šuma i vode, do naših vrijednih i obrazovanih ljudi, naših radnika, obrtnika, poljoprivrednika i seljaka, ribara, znanstvenika i istraživača, poduzetnika, branitelja, ljudi zlatne životne dobi. Ne može mi nitko tvrditi da je normalno da smo danas na dnu ljestvica svih pokazatelja razvoja u Europi. Mi jednostavno možemo i moramo bolje. Za razliku od aktualnog predsjednika i njegove vlade koji su duboko podijelili hrvatsko društvo po ideološkim temama, obvezujem se da ću okupljati sve društvene slojeve, sve ljude dobre volje koji mogu pridonijeti izvlačenju Hrvatske iz beznađa i depresije. Samo
samo zajedno, kao što smo bili ranih 90. godina, možemo na novom hrvatskom zajedništvu izgraditi bolju i uspješniju Hrvatsku. Ne trebaju nam novi temelji, ni novi ustav, ni takozvana druga republika. Temelji naše Hrvatske čvrsti su i neuništivi. Oni su ukorijenjeni u Domovinskom ratu i u državi koju smo svi zajedno stvarali na čelu s prvim hrvatskim predsjednikom doktorom Franjom Tuđmanom. Hvala. Inicijativa Ive Josipovića o novom ustavu samo je još jedna obmana, kao što je to bila i takozvana nova pravednost. Jednostavno prazna priča. Gospodina Josipovića pitam odakle mu hrabrost danas tražiti veće ovlasti kad nije koristio ni one koje ima po sadašnjem ustavu. A sve vas... A sve vas ovdje pitam, možete li navesti i jedan potez aktualnog predsjednika koji ćete pamtiti nakon njegova mandata? Pamtit će se samo po tome da nikada kad je trebao, po doista bitnim pitanjima, nije imao stav. Najnoviji je primjer referendumu o monetizaciji autocesta gdje predsjednik Republike izjavljuje kako nema dovoljno informacija da bi imao stav. Ako predsjednik Republike nema informacija, pa ko bi ih onda trebao imati? Naravno, nije riječ o nedostatku informacija, nego o čistom kalkuliranju. Jednako i kao pitanje istraživanja nafte i plina u Jadranu. Hrvatska si više ne može dopustiti neodlučnost i kalkuliranje. Kao kandidatkinja za predsjednicu Hrvatske nudim svoj pogled, svoju viziju za bolju i uspješniju Hrvatsku. Nudim je kroz 5 točaka koje nose zajednički nazivnik program za bolju Hrvatsku. Prije nego što izložim sadržaj tih 5 točaka, dopustite mi da se osvrnem na formalno-pravnu, odnosno ustavnu podlogu, te druge ovlasti koje proizlaze iz neposrednog izbora predsjednika Republike, na kojem se temelji moj program za bolju Hrvatsku, jer iznimno je bitno da svima danas ovdje bude čisto, da program koji izlažem jest utemeljen i na Ustavu i na svim drugim ovlastima predsjednika, odnosno predsjednice Hrvatske. Dame i gospodo, cijenjeni uzvanici, na početku moram reći, bit ću predsjednica svih građana i građanki Republike Hrvatske i svih njenih državljana. Zalagat ću se snažno za dosljednu provedbu svih ustavom definiranih predsjedničkih ovlasti. Hrvatskoj ne treba novi ustav koji bi povećao predsjedničke ovlasti. Predsjednik ima sve potrebne instrumente i mehanizme kako bi provodio svoje ustavom definirane ovlasti, te kako bi snažno utjecao na gospodarske i društvene procese u Republici Hrvatskoj. Dva su osnovna preduvjeta tome. Prvo, da ti procesi idu onim smjerom kako to žele hrvatski građani, a drugi je uvjet da predsjednik surađuje s premijerom u svim područjima sukladno postojećem ustavu.
Predsjednik ima izvorni legitimitet stečen izravnim izborima, a postojeći Ustav jasno definira snažan položaj predsjednika koji znatno nadilazi klasične ovlasti predstavljanja i zastupanja države u zemlji i inozemstvu. Predsjednik ima izvorni legitimitet u vezi s izričitim ustavnim ovlastima u područjima kao što su sukreiranje vanjske politike, suradnja s vladom u usmjeravanju rada sigurnosnih službi, dužnost vrhovnog zapovjednika oružanih snaga, izravno pravo predlaganja izmjena Ustava i mnoge druge ovlasti. Isto tako, iako prema hrvatskom aktualnom Ustavu modela vlada nije podređena predsjedniku, prema članku 94. Ustava on se brine za redovito i usklađeno djelovanje te za stabilnost državne vlasti. Ova, dakle, izričita ustavna obveza predsjednika daje široku dimenziju predsjedničke uloge kao arbitra i stabilizatora ukupnog ustavnog i političkog sustava. Želim ukazati i na osobito značajnu činjenicu da predsjednik nastupa i djeluje kao predstavnik svih građana i zaštitnik općeg nacionalnog interesa. Tu mu mogućnost daje Ustav jer ga pozicionira kao izvan stranačkog i iznad stranačkog ustavnog čimbenika s izvornim legitimitetom iz neposrednih izbora. Kao što sam rekla, djelovat ću kao predsjednica svih građana i zaštitnica općeg nacionalnog interesa. Biću pokretač promjena i cjelovitih reformi nužnih za napredak društva. A pritom ću budno paziti na stabilnost ustavnog poretka, okupljajući i tražeći dogovor stranaka i građana oko ključnih pitanja. Iako je činjenična politička i gospodarska moć koncentrirana u vladi, predsjednik i u okviru postojećih ustavnih ovlasti ima puno mogućnosti za djelovanje kroz poduzimanje različitih inicijativa, otvaranje rasprave o gorućim pitanjima, davanje prijedloga, sazivanje svojih savjetodavnih tijela s jasnom svrhom i namjerom. Petogodišnja pasivnost sadašnjeg predsjednika na odlasku spram vlade pokazala je njegovu potpunu nezainteresiranost za gospodarsko stanje, ali i društvene odnose u Hrvatskoj. Evidentno je da takvo njegovo ponašanje proizlazi iz skrbi za zaštitu političkih probitaka i pozicija aktualne vlasti, a zanemaruje zajedničke interese građana, te time svjesno krši ustavne obveze predsjednika. Prema odredbi članka 102 Ustava, predsjednik može predložiti vladi da održi sjednicu i razmotri određena pitanja, te može biti nazočan na sjednici vlade i sudjelovati u raspravi. To će biti moj prvi predsjednički potez. Tražit ću sazivanje sjednice vlade. I to ću učiniti snagom svog ustavnog i demokratskog autoriteta na osnovi kvalitete iznesenih argumenata. Iznad svega, svjesna činjenice lošeg gospodarskog i socijalnog stanja u Republici Hrvatskoj. Da je Ivo Josipović odlučan i neovisan predsjednik, kako on tvrdi, u ovoj dramatičnoj situaciji u kojoj se zemlja nalazi, zagrmio bi i žurno tražio sjednicu vlade pa i po cijenu opoziva njenog premijera. Jer bolje novi izbori nego još godinu dana mandata ove nesposobne vlade. U svojem programu za bolju Hrvatsku na prvom mjestu kao najvažnije pitanje postavila sam
gospodarski rast, za bolji život u Hrvatskoj. Svjedoci smo teške gospodarske krize koja traje već 6. godinu. Negativni trendovi traju duže nego u bilo kojoj drugoj europskoj zemlji bez naznaka oporavka. Građani sve teže žive, a mladi nam odlaze u inozemstvo. Zbog toga je rješavanje gospodarske krize apsolutni prioritet mojega mandata i mojega programa. Od prvoga dana snažno ću poticati institucije vlasti na svim razinama, kao i poduzetnike i sindikate, na zajedničko rješavanje nagomilanih gospodarskih problema. Moramo stvoriti povoljne uvjete za razvoj gospodarstva i nove investicije u cilju otvaranja novih radnih mjesta. Posebno ću poticati razvoj poduzetništva i jačanje poduzetničke i ulagačke klime kao pretpostavke za povećanje zaposlenosti. U današnjim uvjetima globalizacije moramo biti konkurentni, a to znači i učinkovitiji. Preduvjet je tome brza i učinkovita državna i lokalna uprava. Vrlo brzo nakon stupanja na dužnost, u širokim konzultacijama sa stručnjacima, počet ću davati prijedloge za njenu racionalizaciju i povećanje učinkovitosti. Neću se libiti ni lupiti šakom o stol i predsjedniku vlade, niti prozvati na odgovornost bilo kojeg ministra. I osobno ću, ako bude trebalo, odlaziti i u posjet dužnosnicima u jedinicama lokalne uprave koje blokiraju investicije i otežavaju poslovanje, jer takvo ponašanje mora se zaustaviti. Unatoč drastičnom smanjenju predsjedničkog ureda koje sam najavila, ojačat ću dio ureda koji prati gospodarstvo i investicije. Posebno ću se oslanjati na vanjsko savjetodavno tijelo, Savjet za gospodarstvo, u kojem će biti dobrodošli svi gospodarski stručnjaci iz zemlje i svijeta, posebno iz iseljeništva, koji svojim znanjem i iskustvom na volonterskoj bazi žele pomoći Hrvatskoj da krene putem gospodarskog oporavka i rasta. Moram reći da mi se već javljaju brojni vrhunski stručnjaci. Nadalje, ojačat ću dio ureda koji će građane savjetovati o mogućnostima korištenja sredstava iz europskih fondova. Kad budem predsjednica, fondovi Europske unije doista će se koristiti i nećemo gubiti novce. Činjenica da ova vlada nije uspjela povući tolika sredstva iz europskih fondova ravna je pronevjeri tog novca. Lobirat ću zato osobno da se iz sredstava europskih fondova financiraju LNG terminal i Pelješki most, jer je to interes Europske unije. A naš jug Hrvatske apsolutno treba spojiti s ostatkom Hrvatske. Promicat ću ruralni razvoj, ekološku poljoprivredu, nove tehnologije, inovacije i reindustrializaciju Hrvatske, te graditi na privlačenju greenfield i brownfield investicija. Neumorno ću raditi na učinkovitijem gospodarenju državnom imovinom za opće dobro. Biću neumorna i u iniciranju provedbe fiskalnog i parafiskalnog rasterećenja gospodarstva, poduzetnika, obrtnika i seljaka, u izradi jasne i transparentne projekcije potreba i mogućnosti domaće proizvodnje, u poticanju povećanja proizvodnje,
produktivnosti i povećanju izvoza, kao i u pokretanju strateških infrastrukturnih i razvojnih projekata. Snažno sam protiv monetizacije hrvatskih autocesta. Autoceste su naša ključna infrastruktura koja osigurava budućnost Republici Hrvatskoj i našim budućim generacijama. Ako vlada nije u stanju riješiti to pitanje, neka daju ostavku. Autoceste moraju ostati u rukama Hrvatske, a posebno u kontekstu izgradnje budućeg Jadransko-Jonskog prometnog koridora. To je prevažno pitanje za Hrvatsku. Isto tako, kao predsjednica, zalagaću se za proglašenje isključivog gospodarskog pojasa na Jadranu. Moramo imati punu ingerenciju nad dijelom Jadranskog mora koji nam pripada. To će svakako biti i snažan zamašnjak gospodarskog rasta i razvoja. Europska komisija procjenjuje da time što nismo proglasili isključivi gospodarski pojas, Hrvatska danas gubi barem 135 milijuna eura godišnje. Posebno ću se zalagati za održivi razvoj i zaštitu okoliša, predlagati i podupirati one inicijative koje su korisne i u funkciji su općeg dobra. Tražit ću odgovorno ponašanje prije svega državnih, ali i županijskih i lokalnih institucija koje će realizirati projekte u tom području. Poticat ću umrežavanje malog i srednjeg poduzetništva s centrima znanja. Radit ću na povezivanju znanja i politike u funkciji gospodarskog rasta i dobrog upravljanja Hrvatskom. Davat ću snažnu potporu mladim hrvatskim istraživačima i snažno ću se zauzimati za jačanje međunarodnog ugleda hrvatske znanosti, istraživanja i obrazovanja. Podupirat ću neophodne reforme obrazovnog sustava koje moraju biti u funkciji gospodarskog rasta i napretka zemlje. Snažno ću se založiti za izradu opće nacionalne razvojne strategije. Naše društvo mora izbjeći nametnuti osjećaj podjela. Pogotovo stoga što gospodarsko stanje traži zajedništvo i optimizam. Domoljubljem, zajedništvom, upornošću i radom pobjedit ćemo najveći izazov današnje Hrvatske, a to je duboka gospodarska kriza. Druga točka mojeg programa je socijalna stabilnost za život dostojan čovjeka u Hrvatskoj. Predsjednik je dužan brinuti za dostojanstven život svih ljudi. I u ovom području namjeravam se oslanjati na savjete vanjskog savjetodavnog tijela, Savjeta za socijalnu stabilnost. Sustav socijalne stabilnosti i sigurnosti građana mora osigurati temeljna socijalna prava, zaštitu i brigu društva u slučajevima nastanka socijalnih rizika koji pogađaju mnoge ljude, ali i općenito život dostojan čovjeka. Politike moraju biti u funkciji zaustavljanja urušavanja mirovinskog sustava, smanjenja nezaposlenosti, smanjenja ugroženosti hrvatske mladeži i obitelji, zaustavljanja negativnih demografskih trendova. Polazeći od ustavnih načela, zauzimat ću se za zaštitu osoba s posebnim potrebama i invaliditetom i osiguranje uvjeta za njihovu punu integraciju u društveni život. Ustrajat ću na tome da država doista posebno štiti majčinstvo, djecu i mladež. S
snažno ću raditi na iskorjenjivanju siromaštva u Hrvatskoj i stvaranju konsenzusa svih relevantnih političkih opcija i društvenih skupina za uključivanje u borbu protiv siromaštva. Posebno ću skrbiti o djeci. Ne prihvaćam, ali apsolutno ne prihvaćam da danas i jedno dijete u Hrvatskoj može biti gladno. To je nedopustivo! Hvala vam. Snažno ću se zalagati za pronalaženje načina da osiguramo besplatne obroke u hrvatskim školama djeci kojoj ih roditelji ne mogu priuštiti. Zauzimat ću se da Republika Hrvatska više skrbi za ljude starije ili takozvane zlatne životne dobi i zalagati se za usklađivanje mirovina s rastom plaća. Zauzimat ću se da u području socijalne skrbi o obitelji država provodi aktivnu politiku demografske obnove Republike Hrvatske. Da se uspostavi učinkovitiji sustav stambene politike za mlade obitelji, da se provodi aktivna politika stipendiranja studenata i srednjoškolaca. Dat ću potporu svim programima borbe protiv svih oblika ovisnosti, posebno ovisnosti o drogama kod mladih. I na posljetku, borit ću se protiv administrativnog pristupa socijalnim pitanjima, jer svi smo mi isti. Svi smo mi ljudi, a ne statistika ili postoci ili društvene kategorije. Svako zaslužuje poštovanje. Treća je točka programa nacionalna sigurnost i obrana za sigurnu i jaku Hrvatsku. Ovo je jedna od temeljnih predsjedničkih ovlasti. Snažno ću se zalagati za zaštitu temeljnih vrijednosti hrvatskog društva, zaštitu vitalnih nacionalnih interesa, integritet hrvatskog državnog područja i sigurnost svih naših građana u zemlji i inozemstvu. U skladu sa svime onime što sam već rekla o gospodarskom rastu, ističem da rješavanje teške gospodarske krize u zemlji, koja pored ostalog izravno utječe na slabljenje nacionalne sigurnosti i ukupnih obrambenih sposobnosti, mora biti imperativ vlasti u Hrvatskoj, jer gospodarska kriza često generira i sigurnost. U području obrane i nacionalne sigurnosti Hrvatskoj je neophodna izrada i revizija temeljnih strateških dokumenata. Zalagat ću se za izgradnju sustava nacionalne sigurnosti kroz razvijanje novog koncepta sustava domovinske sigurnosti. Dakle, sustava domovinske sigurnosti kao kvalitativne i sadržajne, a ne samo formalne promjene u definiranju i funkcioniranju sustava. Kao vrhovna zapovjednica oružanih snaga, vratit ću dostojanstvo hrvatskom vojniku i hrvatskim oružanim snagama. Istina je da članstvo u NATO-u pruža sigurnost, ali pravi jamac sigurnosti jesu dobro uvježbane, dobro opremljene i učinkovite hrvatske oružane snage koje su u stanju ispunjavati ustavnu zadaću zaštite hrvatske suverenosti i neovisnosti te zaštite svih hrvatskih građana.
Ulaganje u daljnju modernizaciju oružanih snaga, što uključuje očuvanje sposobnosti zaštite zračnog prostora, očuvanje sposobnosti zaštite mora i podmorskog područja, također je jedan od prioriteta u području nacionalne sigurnosti. A isto tako, ustrajat ću na istrazi svih mogućih nepravilnosti u remontu opreme, vozila, letjelica i drugo u oružanim snagama, te neću tolerirati. Neću tolerirati bilo kakvu povezanost s koruptivnim postupcima. Moderna, europska, demokratska Republika Hrvatska stvorena je u Domovinskom ratu, koji su na svojim leđima zajedno s hrvatskim ljudima u zemlji i dijaspori pod vodstvom prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana iznijeli hrvatski branitelji. Hrvatski branitelji bili su i jesu u temeljima suvremene i suverene hrvatske države i sustava nacionalne sigurnosti. Vratit ću i zaštititi dignitet i dostojanstvo hrvatskih branitelja i Domovinskog rata. Hvala vam. A hrvatske branitelje pozivam da svojim znanjem, sposobnostima i iskustvom pomognu u izgradnji sustava nacionalne, odnosno domovinske sigurnosti i gospodarskom oporavku zemlje. O tome nema i neće biti pregovora. A kao predsjednica i vrhovna zapovjednica Oružanih snaga Republike Hrvatske snažno ću se za to zalagati. Isto tako, još jednom ponavljam, bez obzira na kakav to odaziv naišlo, rehabilitirat ću i vratiti dostojanstvo generalima umirovljenim 2000. godine. Hvala vam. Hvala. Dostojanstvo treba vratiti i braniteljima koji već 22. dan u Savskoj bore se za svoja prava. Da sam danas predsjednica Hrvatske, svakoga bih dana s njima razgovarala u nastojanju da se iznađe rješenje za njihove probleme, jer je potpuno neprimjereno da zimu dočekaju u tim uvjetima. Četvrta točka programa je vladavina prava, pravna stabilnost Hrvatske. Poznato je da uređenu i modernu državu ne čine samo dobri zakoni. Pravna stabilnost i vladavina prava također ovise o široj pravnoj kulturi koje pridonosi svako od nas, bilo pojedinac, bilo institucija, poštivanjem hrvatskih zakona. Još važnije, pravna stabilnost ovisi o političkoj kulturi, koja je vidljiva kroz kvalitetne odluke, postignuti stupanj pravne sigurnosti hrvatskih građana i društva u cjelini, profesionalne, državne i javne službe, te uravnoteženost pri uporabi instrumenata pravne države. Kao buduća predsjednica, snažno ću se zalagati za provedbu načela nulte stope tolerancije prema korupciji. Sve institucije vlasti, zapravo svi dijelovi društva, moraju se uhvatiti u koštac s korupcijom. Mora se jačati i društvena klima kod naših građana za borbu protiv korupcije, nepotizma, klijentelizma i sličnih društveno štetnih pojava.
Posebnu pozornost obratit ću na moguće zloporabe represivnog aparata i tajnih službi u političke svrhe. S korupcijom. S korupcijom se treba obračunavati stalno, a ne samo u predizborno vrijeme. I tu leži posebna odgovornost državnog odvjetništva koje treba biti potpuno neovisno kako se ne bi stjecao dojam da se neke istrage provode selektivno, a da i dalje postoje nedodirljivi. Zastupat ću veću neovisnost sudbene vlasti. Sudbena vlast mora jamčiti vladavinu prava kroz svoju samostalnost i neovisnost, ali za svakog građanina jednako. Politički sustav mora zadržati ustavno načelo trodiobe vlasti. Nisam za pravo veta za predsjednika Republike. Država mora osigurati siguran, stabilan i viši stupanj pravne sigurnosti za sve građane, čime će biti stvoreni i bolji preduvjeti za poduzetništvo i buduće investitore. Mora postojati veći stupanj transparentnosti u radu institucija. Naravno, pritom ne ugrožavajući nacionalnu sigurnost, niti slobode i ljudska prava pojedinca. Zalažem se i za veću uključenost, odnosno sudjelovanje građana u formuliranju politika. Jedno je od ključnih pitanja i odgovornost državne uprave spram građana. Neumorno ću se zalagati za profesionalizaciju državne uprave i njenu učinkovitost kao i uljudnost prema našim građanima. Treba nam državna administracija, a ne birokracija. Svi mi moramo shvatiti da smo tu radi građana, radi vas, a ne obrnuto. Dostupnost pravde i pojednostavljenje postupka također su važan element pravne stabilnosti. Hiperaktivnost u izmjenama zakona treba svesti na najmanju moguću mjeru. Prečeste izmjene zakona, pa tako i Ustava, kod građana, a posebno kod poduzetnika i stranih ulagača, stvaraju ogromnu pravnu nesigurnost. To pridonosi i negativnoj investicijskoj klimi u Hrvatskoj, jer nam strani ulagači najčešće zamjeraju nepredvidljivost sustava. Peta točka, konačna točka mojeg programa za bolju Hrvatsku, jest vanjska politika i diplomacija za međunarodni ugled Hrvatske. Hrvatska danas, nažalost, nema koherentnu vanjsku politiku. Ona je gotovo nepostojeća. Zatvorili smo se u vlastito dvorište. Šaljemo zbunjujuće poruke saveznicima. Svađamo se s prijateljima. Gospodarska diplomacija tapka u mjestu. Kao sukreator vanjske politike ustrajat ću na emancipiranoj, samosvjesnoj, domoljubnoj, aktivnoj i odgovornoj vanjskoj politici koja prije svega promiče svoje nacionalne interese. Hvala vam. To između ostalog podrazumijeva novo pozicioniranje Hrvatske države u svijetu i realizaciju strateških nacionalnih ciljeva u globalnim uvjetima. Moramo obnoviti strateška partnerstva s našim saveznicima i moramo se repozicionirati i jačati položaj Republike Hrvatske u okvirima Europske unije i NATO-a kako bismo zauzeli mjesto koje nam doista pripada. Novim pristupom u susjedstvu želimo pomoći međunarodnoj zajednici da zemlje jugoistočne Europe, koje nisu članice euroatlantskih integracija, što prije dosegnu standarde potrebne za nastavak integracija i u našem susjedstvu. Jedan od najvažnijih vanjsko-političkih strateških ciljeva jest i položaj i zaštita hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Hvala.
Bosnu i Hercegovinu vidim kao državu tri jednakopravna konstitutivna naroda, Bošnjaka, Srba i Hrvata te ostalih nacionalnih manjina. Smatram da su u Bosni i Hercegovini potrebne ustavne promjene na načelima koja osiguravaju primjenu najviših demokratskih prava utemeljenih na međunarodnim načelima i standardima, ali i ravnopravnost konstitutivnih naroda i nacionalnih manjina. Jedino tako Hrvati u Bosni i Hercegovini mogu i bit će ravnopravni. Naša je ustavna obveza štititi ih kao i sve Hrvate u iseljeništvu. Istovremeno moramo odlučno raditi na rješavanju svih otvorenih pitanja sa susjedima od Slovenije do Srbije do Crne Gore. Dosta je bilo pasivnosti, dosta je bilo podmetanja po tepih. Sa susjednom Republikom Srbijom, u svjetlu njihovog pristupanja Europskoj uniji i građenja iskrenih dobrosusjedskih odnosa, zagovarat ću konačno rješavanje otvorenih pitanja, posebno pitanja nestalih, ali i politiku čistih računa s posebnim naglaskom na hrvatski nacionalni interes u koji spada i definiranje granice na Dunavu. Nužna je afirmacija iseljeništva i njegovo uključivanje u rješavanje ključnih gospodarskih nacionalnih problema te njihovo snažnije integriranje u hrvatsko društvo. U konceptu demografske obnove Hrvatska mora sustavno raditi na povratku iseljenih Hrvata u domovinu s ciljem osnaživanja svog nacionalnog, gospodarskog, ali i demografskog potencijala. Za postizanje svih strateških ciljeva nužno je redefinirati i kadrovski ojačati našu diplomatsku službu i učinkovitije staviti u funkciju gospodarskog rasta. Neću više dopustiti da hrvatska diplomacija bude ni mjesto za sklanjanje, ni mjesto za uhljebljivanje podobnih. Na odgovorne dužnosti veleposlanika i generalnih konzula postavljat ćemo sposobne i dokazane pojedince, oni koji znaju i mogu, koji znaju koji su nam nacionalni interesi, a uporno ću ustrajati da svako od njih dokaže rezultate svojega rada. Želim naglasiti da će vanjska politika Republike Hrvatske dominantno biti u službi hrvatskog gospodarstva i boljeg života u Hrvatskoj, ali naravno i jačanja međunarodnog ugleda i položaja u svijetu. Osobno ću biti prvi hrvatski gospodarski diplomat. Privlačit ću investicije u Hrvatsku, te ću snagom vlastitog položaja otvarati vrata našim gospodarstvenicima u svijetu. Moja će putovanja prvenstveno biti usmjerena na gospodarsku promociju Hrvatske kako bih potaknula zanemarenu i neučinkovitu diplomaciju na aktivnije privlačenje stranih investicija i otvaranje prostora za hrvatsko gospodarsko pozicioniranje. Svako moje putovanje imat će sasvim određenu svrhu i ciljeve. Poštovane dame i gospodo, cijenjeni uzvanici, na posljetku, u realizaciji svega navedenog, otvorit ću snažan dijalog s ovom i svakom budućom vladom Republike Hrvatske, Saborom i svim gospodarskim, socijalnim, društvenim i drugim institucijama. Posebno snažan dijalog otvorit ću s hrvatskim građanima s kojima namjeravam neposredno biti u neposrednom kontaktu svakodnevno. Svi mi zaslužujemo bolju Hrvatsku.
Još jednom ponavljam, bit ću predsjednica i raditi u korist svih građana Hrvatske. Zahvalna sam svojoj stranci na kandidaturi, ali čvrsto držim da i svi članovi HDZ-a žele da budem čimbenik okupljanja i spajanja u Hrvatskoj. Zamašnjak novog hrvatskog zajedništva. Neću biti predsjednica ni jedne političke stranke. Neću funkcionirati na daljinski upravljač bilo koga. I neću bježati od odgovornosti, niti od prozivanja na odgovornost. Biću vaša predsjednica. Hvala vam lijepa i živjeli. Predsjednica za bolju Hrvatsku, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. Hvala vam, gospođo Grabar-Kitarović, hvala vam. Vi morate biti predsjednica. I bit ćete. Hvala vama svima također koji ste došli na predstavanje ovog izbornog programa za bolju Hrvatsku. Vjerujem da ste iz optimističkih poruka gospođe Kolinde Grabar-Kitarović prepoznali snagu, odlučnost i znanje. Prenosim ove misli širom Hrvatske i uvjeren sam da će naša draga gospođa Kolinda, buduća hrvatska predsjednica, probuditi u svakom našem čovjeku nadu i želju da kao 90-ih ustanemo i budemo jedinstveni i složni. Inače, podsjećam ovako je usput, možda malo neskromno, da sam od 90-ih godina vodio sve pobjedničke skupove Hrvatske demokratske zajednice. Pa sam stoga uvjeren da će i ova predsjednička kampanja gospođe Kolinde Grabar-Kitarović isto tako uspješno završiti. Čestitam. Do pobjede! Živjeli!
puca, pjesma putuje.